Dobro večer, dame i gospodo, dobro večer, prijatelji. Iznad svega, dobro večer, Opatio. Jesmo dobro? Normalno da jesmo. Evo opet tu nakon 2 godine i moram reći da je ovo jedno mjesto koje me vezuje za puno, puno prekrasnih i lijepih uspomena. Imali smo i prije te 2 godine koncert. Bio je krcat, isto kao što i ovaj. Mogla se stati još 1000 ljudi, ali nažalost te mjere su tu gdje jesu. Ali ovi što su došli i što smo uspili, što ste uspili voditi karte, ja ću učiniti sve da puštate večeras. Za početak vam neću puno pričat. Možete slobodno dajte pjesak. Evo, nije niko umrao pjeska izvođača. Hvala vam što ste došli. Organili smo koncert sa 17. na 19. jer su zvali kišu, pa smo zvali ribare, pa smo zvali bakulu, pa smo gledali kuglu. Svi su govorili, nemojte, može biti svašta. I onda smo odgodili, žao mi je što su neki odustali, neki su novi došli, to je tako u životu. Lipa je noć, mjesec je. Pivajte, guštajte, još jedan aplauz za moj bend. Prestajem pričat i počnemo pivati. Vraćamo se u 96. godinu, to je bila moja prva festivalska pobjeda na Zadar Festu. Imao sam 20 godina tad, a pismo je onako. Nekog trebam ja, trebam nekoga, nek prestane voljeti. Nekog trebam ja, trebam nekoga, ko će me voljeti ja. Thank you.